Pozdrav svima, u današnjem videu kratko se vraćamo na temu altcoin sezone kako bi nadopunio prošli video i odgovorio na neka vaša pitanja i komentare. Bliži nam se nova altcoin sezona. Vjerovali vi da će biti jaka, srednja ili slaba, čini se da nas uskoro očekuje. Ali važno je napomenuti, neće svi altcoini obarati all time high-eve. Neće svi rasti parabolično. Ipak, bit će projekata koji će ostvariti nevjerojatan rast u kratkom periodu. Ali, što zapravo znači altcoin sezona? To je period kada većina altcoina ostvaruje veći rast cijene u usporedbi s Bitcoinom. No ovdje dolazimo do problema, pogotovo za male investitore. Ako čekate da vam netko na YouTubeu, TikToku ili X-u, bivšem Twitteru, najavi početak altcoin sezone, velika je šansa da ste već propustili pola rasta. To znači da ulazite s većim rizikom za isti povrat. Primjerice, kada ljudi počnu vikati evo altcoin sezone, recimo XRP, tada već može biti na $1,5. Ako ste XRP believer, to je super, svatko ima pravo birati gdje će uložiti, no zamislite da ste ga kupili dok je bio na 50 centi, a očekujete rast na $5. To je potencijalni 10x. Sada, kada ga kupujete recimo na $1,5 za isti cilj, recimo od $6, imate samo 4x, dakle još veći rizik jer idete do $6, a u biti dobivate samo 4x. Uzmimo i jedan novi coin sa jakim communityjem, recimo Kaspa. Ako netko očekuje da će Kaspa doseći $1, prilika je bila kada je cijena bila na 10-11 centi. U tom slučaju imate potencijal 9-10x. No ako čekate da netko proglasi altcoin sezonu, tada bi Kaspa već mogla biti blizu svog all time high-a na 20 centi. Tada vam isti cilj donosi samo 5x. Jednak rizik, a manja nagrada. Sličnih primjera ima mnogo. Ovih dana smo o tome pričali upravo kroz sadržaj za članove kanala i želim se posebno zahvaliti svima na velikoj podršci. Prošli vikend smo imali 2 live-a, prvi put ikad, i trajali smo ukupno više od 4 sata. Uz to, broj naših kripto legendi popeo se na 200 članova. Hvala vam od srca. Već sam ranije govorio o ovome putu u altcoin sezonu, ali s obzirom na aktualnost vrijedi ponoviti. Koliko smo do sad imali ciklusa u kojima su altcoini bili ključni? 2016. na 2017. bull i 2020. na 2021. bull. Dakle, imamo uzorak od samo 2 bula. Skice i predikcije koje sada vidimo temelje se na uzorcima iz tih razdoblja. No teren se mijenja. Pravila igre nisu ista kao prije, a okruženje je potpuno drugačije. Najvažnije od svega je, ako svi znaju za neki obrazac i on se masovno dijeli po društvenim mrežama, velika je šansa da će se dogoditi nešto drugačije, ako ne i potpuno suprotno. Primjer recimo iz prakse. Jučer smo analizirali jednu kategoriju koju već dugo pratimo kao zajednica i zanimljivo je da se najveći coini po market capu u toj kategoriji gotovo nisu pomaknuli, dok su manji projekti s malim market capom doslovno eksplodirali poput raketica. Upravo tu ću se nadovezati i na jedno pitanje, budući da je upravo vezano za to što većina gleda i prati. Znaš ono, ne možemo vidjeti budućnost i ja vjerujem da će i nakon promjene vlasti početkom iduće godine da će biti pozitivno okruženje. No, ako većina gleda kako su milijarderi prodavali, ako misli da će zbog toga nastati kolaps tržišta, vjerojatno da će se dogoditi upravo suprotno. Evo, to je moje mišljenje, o detaljima možda nekom drugom prilikom. Drugo, isto zanimljivo pitanje jest kada izlazim iz nekog coina što gledam. Dakle, prvo i osnovno moj cilj i plan, to je glavno. Drugo, tradicionalna tržišta i Bitcoin ciklus, vremenska komponenta naravno je jako važna, zatim sentiment tržišta i sezonalnost. Gledati Bitcoin dominaciju na koliko će doći je jednako pogađanje kao i neki coin na koliko će doći, jer kao što smo i malo prije rekli,
mijenja se okruženje. RSI, 100 RSI i Fibonacci su ok kao pomoć i još neki drugi indikatori koje ću za sada ipak zadržati za sebe. Ono najvažnije, moj cilj i plan su glavni i ako se oni poklope, mene uopće ne zanima ovo kasnije. Dakle, sve ovo ostalo nabrojano me zanima kao sredstvo kontrole da li sam na dobrom putu. Dok cilj nije ispunjen, da se mogu zapitati jesam li pogriješio i kažem sam sebi ok, nisi na 10x, došao si na 7x, ali tržište je preriskantno i rađe ću uzeti manji povrat nego nikakav. Eto, to je moje razmišljanje. Toliko od mene za danas, a ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal, hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!